Dobrodošli u još jedno izdanje emisije EPK 2020. Rijeka je ovaj tjedan u znaku lutaka. Naime, počela je revija lutkarskih kazališta, a mi ćemo u današnjoj emisiji saznati što nam sve donosi. No prije toga idemo pogledati što će se sve događati te važne 2020. godine u Rijeci. Program Europske prijestolnice kulture svečano je predstavljen u Export drvu. Idemo vidjeti kako je bilo. Za točno 3 mjeseca Rijeka postaje Europski centar kulture. 1. veljače očekuje nas veliki spektakl, otvorenje Europske prijestolnice kulture, i to na simboličnom mjestu, u povijesnoj jezgri grada, Riječkoj luci. A onda nezaustavljivi niz događanja, njih preko 600 različitih. Svaki dan u Rijeci imamo najmanje jednu izložbu i neko događanje. Dakle, kogod dođe nama u posjetu, imat će što raditi u ovom gradu i vidjeti, to je fenomenalan grad i družiti se s ovim fenomenalnim ljudima. Barem 2 do 3 tisuće ljudi već do sad je uključeno na različite načine u ovaj projekt. Samo u prostoru Export drva, gdje je svečano predstavljen program, održat će se 3 velike izložbe. Jedna, nove tehnologije, umjetnost, budućnost rada, budućnost ekonomije. Druga, o povijesti Rijeke, riječke arhitekture, ali o budućnosti gradova u Europi. Treća, igraonica, izložba za djecu, Baltazar grad. U Benčiću, Muzeju suvremene umjetnosti, čitav niz izložbi. Počinjemo s Davidom Majkovićem, Riječke gore list, svjetsko ime suvremene umjetnosti. Kulturni i umjetnički program EPK određen je 3 temama – voda, rad i migracije, a podijeljen je na 7 programskih pravaca. Tako je stvarno jako raznolik program, imamo dosta težak zadatak, zapravo bavimo se reinvencijom prostora Riječine, prostora mora, koji naravno kulminira u Delti. Delta je centar grada, kao što svi znamo, a zapravo postoji toliko veliki potencijal. Ono što radimo kroz programski pravac je zapravo bavimo se reinvencijom ove zgrade, bavimo se reinvencijom drugih objekata na području Delte, i zapravo cilj nam je pripremiti te zgrade da budu za nove generacije, da zapravo omoguće svim onima koji se žele baviti ne samo kulturom, nego i poduzetništvom, umjetnošću i svim drugim oblicima nekakvog društveno korisnog grada, da to mogu raditi ovdje u samom centru grada. Pravac Doba moći inspiriran je Rijekom kao laboratorijem europske povijesti, a pravac 27 susjedstava spojit će 27 mjesta u Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji sa 27 mjesta u Europi. Jedno od inozemnih susjedstava bit će i NASA-ina svemirska stanica. Dobili smo dakle potvrdu od NASA-e da ćemo se priključiti svemirskoj stanici, odnosno uspostaviti vezu sa svemirskom stanicom. Još ne znamo točan termin, ali mislimo da će se dogoditi negdje u svibnju. Možda možemo izdvojiti sam početak festivala susjedstava koji počinje u Čavlima 7., 8. i 9. 2. Znači sa Čavlima otvaramo festival susjedstava. Programski pravac Dopo Lavoro progovorit će o radu i novim tehnologijama, a Lungomare Art umjetnost će približiti građanima, i to na 10 lokacija diljem Kvarnera. Poseban je po tome, kao i programski pravac 27 susjedstava, što se ne događa samo u Rijeci, već obuhvaća cijeli Kvarner. 10 lokacija po obali i na otocima izgradit ćemo 11 novih instalacija, to je skulptura koja će ostati trajno u prostoru, u javnom prostoru, gdje će ih svi moći besplatno vidjeti, i mještani i turisti, i to je jedno bitno nasljeđe za Europsku prijestolnicu kulture. U okviru programskog pravca kuhinja spremamo masu sjajnih događanja za 2020. Sva događanja koje radimo se tiču 2 osnovne teme, manjina i migracija. Sve ih proizvodimo u suradnji sa različitim riječkim zajednicama, znači s riječkim penzionerima, penzionerkama, LGBT community, navijačima itd. Krećemo u 4. mjesecu sa programom migracija, gdje dobivamo američke afrofuturiste koje govore o migracijama u kontekstu najveće i najmnogoljudnije afričke dijaspore. Nastavljamo sa festivalom Europske kratke priče i Hej festivalom, koji za svoju temu, zapravo ima temu luke različitosti, koji je naš slogan. Tu je i već sjajno prihvaćen festival Porto Etno, a priprema se i nogometni program One City, One Goal.
Programski pravac Dječja kuća sljedeće godine donosi četvrti festival Tobogan. Ali ono što se po prvi puta događa u Rijeci je definitivno program vezan za Baltazara. Baltazara koji je inspiriran gradom Rijekom, odnosno taj crtež Baltazar grada je zapravo poslužila grad Rijeka i mi zbog toga, ali i zbog još brojnih stvari kao što su vrijednosti iz toga animiranog filma, zapravo radimo čitav niz programa. Jedan od najistaknutijih dijelova programa je zasigurno izložba Baltazar grad, koja će se odvijati baš ovdje u ovom prostoru i biti će jedno veliko, veliko otvoreno igralište za djecu, ali isto tako i za roditelje i za sve posjetitelje Rijeke koji se nađu ovdje od 8. mjeseca pa sve do kraja godine. Tu su i brojni drugi festivali, suvremenog plesa, kazališta, zatim umjetničke intervencije u prostor, performansi te novi kazališni projekti. Otvorit će se Palača šećera, u koju će se smjestiti novi stalni postav Muzeja grada. U novom kulturnom kvartu, Benčiću, svoje adekvatno mjesto konačno će pronaći i gradska knjižnica. Jako smo sretni i zadovoljni što smo i mi dio svega toga. Jako lijepo živjeti u ovim zanimljivim vremenima. Radujemo se ulozi koju ćemo imati sljedeće godine, ali još se više radujemo svemu onome što će uslijediti nakon te 20. jer smo sigurni da kulturna slika grada neće biti ista. I doista, Rijeka više neće biti ista, tvrde svi uključeni u projekt. Dobit ćemo sa ovim programom jednu, rekao bih, vidljivost koja je gotovo nezamisliva. Cijelu 2020. Rijeka će biti u centru pažnje kulturne javnosti, a vjerujem da je program tako složen da će svi, od onih koji vole klasiku do onih koji vole alternativu ili modernu umjetnost, naći nešto za sebe. Ovo nije gradski projekt nas nekolicine, ovo je evropski projekt nas nekoliko tisuća. Sva ona susjedstva koja plešu, pjevaju, putuju po Europi, imaju svoje partnere. Program Europske prijestolnice kulture predstavljen je uz novu riječku himnu Moj grad, supergrupe Rival, sastavljene od najpoznatijih riječkih glazbenika. Vama nam je poslo pjesmu, došli smo jednom na probu, uvježbali to i eto ga, nastalo je. Biće to lijepo, mislim da će izlaziti na uši svima. Što se više bliži 2020, sve više vidim da će to biti jako, jako dobro. Mi smo pred jedno manje od mjesec dana snimili ovu pjesmu i ono, jedva smo čekali da eksplodiramo na stage-u. Puno programa, puno predstavljanja u svim platformama kulture i još k tome ovako biti dio ove pjesme, evo, još mi ono, super ekipa, super muzičari, sve super. Cijeli program Europske prijestolnice kulture detaljno je opisan u programskoj knjizi, a program će biti predstavljen i početkom prosinca na Korzu, u glazbenom događaju namijenjenom svim građanima i gostima Rijeke i okolice. Ono najbitnije od programa što će se događati sljedeće godine istaknuto je i u video animaciji koju je pripremila vrijedna ekipa EPK. Pogledajmo.
Kao što sam uvodno i najavila, dobar dio današnje emisije posvećujemo lutkarima, reviji lutkarskih kazališta. O njoj ćemo razgovarati s kim nego sa Magdalenom Lupi, ravnateljicom gradskog kazališta Lutaka. Magdalena, dobar dan. I odmah da vas pitam što nam donosi ovogodišnja revija lutkarskih kazališta. Pa evo, revija lutkarskih kazališta 24. po redu će se održati od 4. do 11.11. I ove godine nam dolazi 11 kazališta iz Hrvatske, iz Finske, Njemačke, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo recentne lutkarske predstave iz ovih zemalja, dakle predstave koje su se izvodile ili u ovoj ili prošloj kazališnoj sezoni, odnosno u ovoj godini. I dio tih predstava pokazat će nam također i neke suvremene nove tendencije u današnjem lutkarstvu. Što su riječki lutkari pripremili? Riječki lutkari su upravo imali premijeru prije dva dana. Riječ je o predstavi Flekavac, u čijoj scenografiji zapravo i sjedimo i koja će se ponovno izvoditi nakon revije. A mi smo za ovu godinu odlučili pripremiti jedan pomalo drugačiji projekt. Naime, svake godine, zadnje dvije godine, pardon, na reviji lutkarskog kazališta imamo i program EPK na reviji, odnosno program Europske prijestolnice kulture na reviji. Većinom su to predstave inovativnog istraživačkog lutkarstva, pa smo odlučili upravo pokazati jedan naš proces rada, odnosno predstavu koja je u nastajanju. I riječ je o predstavi Carevo novo ruho, koje je gradsko kazalište Lutaka Rijeka priprema u koprodukciji sa lutkovnim gledalištem iz Maribora i koji će svoju premijeru imati tek 2020. godine, ali evo ovu subotu u gradskom kazalištu Lutaka u 18 sati u okviru revije publika će moći vidjeti kako nastaje predstava, moći će vidjeti ono što se do sada napravilo na predstavi i imati razgovor sa glumcima i autorima te predstave. U četiri predstave sudjeluje EPK. Tako je. Riječ je, kao što sam rekla, o predstavama koje na neki način istražuju suvremeno lutkarstvo i koji imaju inovativan pristup lutkarstvu. Večeras ćemo tako na otvaranju imati jednu vrlo, vrlo zanimljivu kazališnu grupu iz Finske. Zovu se Liv Smeldet i njihova predstava nosi naziv Nevidljive zemlje. Bavi se temom migranata, odnosno temom koja je vrlo, vrlo aktualna i koju svi živimo u današnjem trenutku. I ona je namijenjena za uzrast 12+, dakle za stari osnovnoškolski uzrast, mlade i odrasle. A riječ je o jednom vrlo zanimljivom spoju fizičkog teatra, vizualnog teatra i lutkarstva. Tu nam je i potpuno jedna druga tema, glina, igrarije i ostale majmunarije, Joakima Thorbachena iz Njemačke, koja nas poziva na igru, ono kad smo se u djetinjstvu nekad igrali sa glinom, sa blatom u dvorištu, dakle iz gline i iz blata nastaju čuda i čudesa u njegovoj predstavi. Treća predstava se zove, pokušavam je prevesti sa slovenskog, Greb Kra Plus. Riječ je o jednoj vrlo šarmantnoj, duhovitoj predstavi Bez riječi. Isto kao i večerašnja predstava, Finci nam igraju Bez riječi, a Joakim ima vrlo, vrlo malo teksta koji ide paralelno na hrvatskom jeziku. Čisto da naši gledatelji znaju da mogu doći sa djecom i da jezik nije barijera. Znači, Slovenci nam dolaze iz Ljubljane sa predstavom koja propituje dječje strahove, odnosno kako pobijediti onaj strah koji smo imali kao mali pred spavanje kada smo u zatvorenoj crnoj sobi, kada se jako, jako bojimo mraka. Dakle, vrlo, vrlo jedna šarmantna i duhovita predstava na temu pobjeđivanje strahova. I četvrta je predstava, naš proces predstave u nastajanju, Carevo novo ruho, koja je opet zanimljiva jer propituje aktualne i suvremene teme, a s druge strane koristi teatar objekata na jedan vrlo zanimljiv način. Evo, znači tjedan dana zabave i za djecu i za odrasle, da malo informiramo gledatelje što se tiče karata, gdje ih mogu kupiti, ima li ih još ili je već možda nešto i rasprodano? Pa, karata nije sve rasprodano, karata još ima, naravno. Neke predstave su više prodane, za neke još ima mjesta, ali mislim da za sve predstave pomalo već ponestaje karata, ali ima još mjesta, tako da se naši gledatelji mogu obratiti i na blagajnu gradskog kazališta Lutaka. Također tu je blagajna u HKD-u. Sat vremena prije početka predstave su jedna i druga blagajna na licu mjesta GKL i HKD. Sve informacije o predstavama mogu pronaći na našoj web
stranici? Evo, osim predstava, bit će tu i popratnog programa, izložbe, radionice, možemo li nešto istaknuti? Tako je, Revija uvijek ima svoj popratni program. Ove godine to su nam zapravo dvije izložbe koje se večeras otvaraju 20 sati u atriju HKD-a. Jedna izložba posvećena je 90. obljetnici UNIME, to je dakle svjetska organizacija udruge lutkara i lutkarskih umjetnika. Paralelno sa njom ćemo imati izložbu koja je posvećena UNIMI u Hrvatskoj i počecima lutkarstva u Hrvatskoj, koje će iduće godine slaviti 100 godina, što nije mala stvar. Dakle, to nam samo govori da je hrvatsko lutkarstvo od samih početaka bilo vrlo, vrlo prisutno, aktuelno i dio je zapravo evropskog i svjetskog lutkarstva, a time i riječko lutkarstvo. Tu nam je i naša tradicionalna igraonica, radionica u subotu u 12 sati, na kojoj sudjeluju naši glumci, naši likovnjaci iz lutkarskih radionica, i radionica je uvijek, kao i svake godine, besplatno, i pozivamo zaista sve gledatelje da dođu sa svojim djecom, da se zabave i budu dio 24. revije lutkarske kazališta. Magdalena, za kraj, evo, pripreme za EPK su nam u punom zamahu, stvarno je brzo taj dan da će nam Rijeka ponijeti tu prestižnu titulu. Čuli smo i o dijelu programa koji će se odvijati sljedeće godine. Kako vam se sviđa i gdje su svemu tome mjesto našli riječki lutkari? Pa, riječki lutkari su zaista, biti će jako prisutni u 2020. godini kroz program Dječje kuće, gdje smo mi jedni od partnera. Znači, pripremamo jako puno produkcija i koprodukcija koje će biti rađene upravo za EPK godinu u kući kod nas u Gradskom kazalištu Lutaka. Riječ je i o koprodukcijama sa nekim inozemnim partnerima i kazalištima, recimo partnerstvima i koprodukcijama sa Lutkovnim gledalištem Maribor, Hišom od Troke iz Ljubljane, dakle jednom srodnom dječjom kućom iz Ljubljane, također jednom srodnom dječjom kućom Istin Koa iz francuskog grada, koji nam dolazi negdje u 10. i 11. mjesecu 2020. godine. A nastojat ćemo živjeti i ovaj naš kvart i našu brajdu sa nekim brojnim događanjima koja će nam više ići u smjeru ljeta i festivala Tobogan. Naravno, na festivalu Tobogan pripremamo jako puno zanimljivih različitih programa na različitim lokacijama, a i iduća revija će nam biti jubilarna 25. revija. Tako da 2020. godine riječki lutkari imaju puno razloga za slavlje, jer slave svoju 60. obljetnicu rada i postojanja, 2020. godinu EPK godinu i 25. reviju lutkarske kazališta. Evo, veselimo se svemu tome. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Bilo je ovo sve za danas u emisiji EPK 2020. Budite s nama i sljedećeg ponedjeljka u 20:20. Doviđenja.